Poštovani prijatelji nauke ili znanosti, kako god hoćete, logičkog razmišljanja, logičke argumentacije, naučne metodologije, evo nas ponovo u Kulturnom centru Novog Sada, u jednom predavanju koje bi trebalo držati u jednoj drugoj instituciji, ne zato što ova nije eminentna, jer je eminentna, nego zato što je ovo predavanje primjerenije Teološkom fakultetu. Zašto ja ovo ne držim na Teološkom fakultetu? Neko odgovore nadležni teološki fakulteta u Srbiji. Ja kažem ovdje pod punom moralnom, materialnom i krivičnom odgovornošću da niko od njih ne može održati ni blizu ovakvo predavanje i da bi za njihove bogoslove bilo dobro da ovo čuju. Jer danas se u čitavo kršćanstvo, najmanje u pravoslavlje, ali i u pravoslavlje, uvuko jedan duh straha, nekakvog neznanja, nekakvog panike neke da je nas prirodna nauka pregazila, da vidimo knjigu koja negira da Isus postojao, odmah se plašimo, a ja sad idem na njihove najjače argumente. Znači, sve što su ateisti u zadnjih 300 godina, pa i zadnjih 2000 godina, izmislili protiv Isusa, izabrao sam najjače od najjačih i sve ćemo ih pobiti. Prije nego što krenemo, ja ovo predavanje posvećujem pokojnom profesoru doktoru Tomislavu Ivančiću, od kojeg sam jako puno naučio ne samo o povijesnom Isusu ili istorijskom Isusu, nego i o dogmatskoj ekleziologiji i o logoterapiji i svemu drugome. Jako me puno naučio taj čovjek i vječno sam mu zahvalan. Napisao jednu dobru knjigu Isus iz Nazareta, povijesna osoba, međutim mi ćemo otići puno dalje nego on u toj knjizi. Fakultetska diploma je dokaz upornosti, ništa drugo. Pošto se često od kritičara postavlja, nisam ja ovdje bitan, bitno je ovo predavanje, kaže moja kompetencija i tako dalje, pa šta znači da je neko završio fakultet? Samo da je bio dovoljno uporan. Kad bi vidjeli samo koliko sam upoznao ljudi koji su stvarno doktorirali, a ne znaju osnovne stvari, moj profesor, jedan, evo neću reći koji da ga ne, Brukam napisao knjigu od 1000 stranica o ekumenskoj teologiji, znači o spajanju protestanata, katolika i pravoslavaca, ja izvrtim, nađem tri greške kardinalne. Desi se, ja da sam napisao knjigu bi se desilo. Fakultetska diploma, dokaz upornosti. Zašto su zadnja sjedišta u automobilima puno neudobnije nego pre 30 godina? Šta je sad ovo? Malo ćemo riješiti samo pitanje moje kompetencije, jer ih jako često se to postavlja, a ja to ne radim radi onih koji postavljaju ta pitanja, jer to su hejteri, to su ljudi koji jednostavno su skloni samo destrukciji, nego zbog koga? Zbog direktora ovog centra, koji je jedan ljudi najvećeg mog poštovanja u Srbiji, i zbog onih dobronamjernih koji onda možda sumnjaju. Znači, ovo je Korado Korović, ovaj što sjede ovdje u majici, i on je u Hrvatskoj velika faca, veliki znanstvenik, on je završio ono do 2 godine one pedagoške škole. Znači ništa, to je nekakav kao fakultet, nije, je praktično za učiteljicu. Taj čovjek na Hrvatskom radiju, znači to plaćam ja i svi građani Hrvatske, jednom tjedno, evo sad rade i podcast, odgovara na sva moguća pitanja. Od toga zašto su u automobilima neudobnija sjedišta do umjetne inteligencije, do svega. I niko nikad nije postavio pitanje njegove kompetencije. On je najpoznatiji hrvatski astronom, mada je meni Radonić, kojeg sam osobno upoznao, bolji, a Goran Hudec, koji mi je bio na predavanjima još bolji, koji je prenosio leta, mjeseca, tako dalje, međutim, Korado je možda među najvećima. Čovjek se u sve razumije, uopće to nije završio. Nikad niko se to nije zapisao. Idemo dalje. Na Hrvatskoj televiziji postoji emisija koja se zove Peti dan, petkom. I tu sjede uvijek 4 intelektualca, nisu uvijek isti, a uglavnom je ova ekipa, i ti ljudi pričaju o svim mogućim temama. Znači, sve ono što sam ja pričao puta 100. A to su onda stvarno neki ljudi koji su završili strašne fakultete kad to mogu. Nikad nijedan Hrvat koji daje silne novce za njihove plaće nije pitao zašto. Evo recimo ova dvojica, ovaj Makedonac ovdje u kravati je biolog. U sve se razumije, a najviše u mržnju prema Srbima. Taj srbofob koji je meni pisao i koji je dolazio na naša predavanja i čupo se da priča, imate to na YouTube-u, taj čovjek toliko mržnje i zla bljuje po Srbima da ja to ne mogu slušati. Ja ne znam šta bi ja napravio da mi je on u prostoriji da to krene pričati. Da li bi se mogo suzdržati. Ovaj pored njega, Matija Štahan, takve stvari izgovorio za Rusiju i Srbiju i ja sam ga pozvao na duel. Bilo koja hrvatska emisija. Da nema vremena da će kasnije, to kasnije nikad nije došlo. Ova tu je tamo jedna od glavnih intelektualaca. Žena je završila nekakvu
ajde da kažemo, sektašku teologiju feminističku. Vidite čime se ona bavi. Feministička teologija, to je kao da neko kaže, ne znam, islamsko trojstvo. Znači, koncept islama odbacuje koncept trojedinog Boga. Islam odbacuje koncept trojedinog Boga. Tako kršćanstvo odbacuje feminizam. Oni su ključevi. Ne može i kršćanstvo i feminizam. I sad ona koja nije završila ni katoličku teologiju u Hrvatskoj, niti pravoslavnu, nego neko onako u Osijeku, to ono, da ne kažem kako se to završava, bavi se migrantima, manjinskim, marginaliziranim skupinama i tako dalje, ona je kompetentna da priča o napadu Rusije na Ukrajinu, o tenkovima T-90 i tako dalje. Ovaj Matija Štahan, kog sam zvao, šta je on završio? Magistar komparativne književnosti. I on je za sve i dobije tisuće i tisuće evra mjesečno od hrvatskih građana, između ostalog i moj novac. Aleksandar Musić, imate kad sam ga ovdje osramotio, je rekao da ne treba brojati koliko puta u dubrovačkoj književnosti se spominje da je Hrvatska, a koliko puta njihov jezik kažu srpski. Onda sam ja pokazao da nikad hrvatski ne spominju ovdje na predavanju, osim tri puta kad se obraćaju Hrvatima, a da u svim dokumentima kroz 700 godina uvijek kažu srpski, izvuku dokumente. On je recimo magister politologije. A najjačova Marijana Bilić, ona je završila bugarski jezik, a radnja je bila žrtvovanje kao strukturni model septembarske književnosti u okviru bugarske književne avangarde. Kiša pada, paradajz je mali, oj Bugari i tako dalje. Znači, Bugari mi nekako ne idu uz, pogotovo da se razumiju sve. Morao sam ovaj veći uvod napraviti, pošto je dosta često predmet napada, jer to vam je stara jezuitska taktika. Kad ne možete osporiti tezu, osporite nositelja teze. I zato sam izvadio Jareda Diamonda, Puške, mikrobi ili čelik, odnosno u Hrvatskoj se to zove Sva naša oružija, ta knjiga, koju je i Bill Gates, po kojem imamo najgore moguće mišljenje, ali općinjenje s njom i Bill Gates, i Schwab, i ovaj Harari, koji je, kaže, najveći povjesničar današnjice, a nije, ali dobro. Ali Diamond ima jedan problem, on nije povjesničar ili istorič, on je biolog. Znači, kako on kao biolog može biti najveći povjesničar svijeta i on može izmisli čitavu novu granu historiografije, to je makrohistoriografija, gdje mi pokušavamo unazad 10, 50, 100 hiljada godina, pa i više, sagledati ljudsku povijest. Šta to znači? Mi, kad pričamo o Srbima, pokušamo otići do Lepenskog vira, Vinče ili ira srednjeg vijeka da bi shvatili procese dugog trajanja i složenog karaktera. I sad su svi ovi ljudi kompetentni i plaćeni iz hrvatskog budžeta, jedino ja nisam. Kaže, jedino nisam. Kaže, on je završio sektaški fakultet. Nije istina. Ja sam studirao na protestantskom fakultetu, evo ga ovdje, ne na kom je ova žena, nego drugom. Pogledajte kako je bila zgrada. Bolji fakultet, evo pogledajte, ovo je kompleks dvorac. Ove zgrade bele koje vidite, to su medicinska i gimnazija među najboljim u Hrvatskoj. I ona tamo žuta zgrada je fakultet i ona tamo skroz desno, ona bijela, imao sam tamo svoj apartman, gdje su me zvali dekan fakulteta i tako dalje da dođem. Znači, napravili mi čast. Međutim, ja sam tad već bio magister katoličke teologije. I sad, kad smo već kod katoličke teologije, evo, to je moj fakultet, ja bi molio, ovo sam napravio radi direktora ove eminentne institucije i radi onih koji su dobronamirni. Ovo je potpis sa sadašnjeg dekana Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu, da sam ja magister teologije. Znači, magistrirao sam na Katoličkom bogoslovnom fakultetu filozofsko-teološki smjer. Sve 5 godina, nijednu godinu nisam pao. Evo ovdje, promovirano 27 magistara teologije iz novina, to sam našao, zaboravio sam na taj članak, i tu je i moje ime. Evo sad ću naći, samo malo, da vidimo gdje sam, toliko mi je bitno da ni ne znam gdje sam, evo ga, Goran Šarić ovdje. I evo ga, da li sam kompetentan i kompetentan i kako već to sve ne izgovaraju, evo ga ovdje, moj diplomski rad, Isus iz Nazareta, povijesna osoba. Evo, jeste sad zadovoljni, završio sam fakultet bolji nego svi vi koji napadate i, ovaj, i sad možete prestati sa tim. Ovo je taj moj u Zagrebu KBF, inače ovu zgradu je izgradio kralj Aleksandar i Srbi dok su maltretirali jadne Hrvate u Zagrebu, ovako lijep moj fakultet su izgradili. Ok, ajmo sad na temu. Ovo je jedan Sejo, nesvršeni protestantski teolog koji je iskoristio protestante da bi pobjegao u Englesku, oni su ga prvo naučili engleski i onda on tamo studirao jedno, dve, tri godine, bio propalica i onda je počeo pisati najodvratnije protiv Isusa. To čisto da imamo kontekst, ali bez obzira šta on piše, možda piše istinu, a imamo na njegove teze. Znači, uvijek učimo. Znači, on je takav, ali možda on kao takav priča istinu. Ali čisto da znamo ko nam priča. Ok, kaže, koliko ja znam židovski povjesničar Josefus, on onako, ne kaže Josip, on je malo, Josefus je on, on je malo pametniji od nas jer naučio engleski u 23. godine.
koji je umro 97. godine, jedini dokaz da Isus uopće bio stvarna povijesna ličnost. On se kratko osvrnuo na Isusa, kaže, ali to je dokazana prevara, tog paragrafa nema do 4. vijeka. Kaže Sejo. Šta kaže još propali protestantski teolog Sejo? Ali nije bitno šta kaže Sejo, bitno je da to piše i recimo Richard Carey, koji je najveći negirate trenutno povijesnog Isusa na svijetu. Možda jedini povijesničar s doktoratom koji negira Isusa. Kaže, koji još dokaze ima? Kaže, ovdje ne mislim evanđelja kao dokaze, koliko je neznalica, možemo iz evanđelja i čitati da su prevarili Isusa. Kaže, da li ste zadovoljni evanđeljima kao dokaza, dragi kršćani, i to što vam u crkvama govore, ili ste se potrudili sami pronaći dokaze da Isus fakat postojao. On, iako je došao iz Bosne, koristi zagrebačke riječi tako da bi pokazao da je on. Prvo je bio Zagrebčan, poslije je bio, danas je Britanac. I kaže, to je njegovo prvo pitanje. A sljedeće smatra u najmanju ruku čudnim. Naime, Pavle u svojim poslanicama niti jednom ne spominje Isusova čudesa, Mari, djevičansko rođenje Isusovo i tako dalje. Kaže, moguće da Pavle za to nije znao. I kaže, čak što više, kao najjači argument, ispada da Pavle ništa ne zna o Isusovom učenju, jer nikad ne citira Isusa. Je li moguće da sve to nije bilo ni izmišljeno u vreme Pavla, jer se svi slažemo, postoji u nauci konsenzus, da su Pavlove poslanice najstariji dio Novog Zavjeta. Znači, dok je apostol Pavle on drugim riječima pisao, Isus još nije bio ni izmišljen. To su njihove teze. Jedan moj prijatelj, Srđan, genijalni matematičar i šahista, koji je tad bio ateista, danas je kršćanin, a neću vam reći zašto, ko dolazi na moja predavanja preko Zuma, taj zna, pa se prijavite, nađite me na društvenim mrežama i prijavite se, ali ne možemo sad ulaziti u te stvari. On kaže, zanimljivo je da se u kršćanstvu kaže da je priča o Isusu originalna, a postojalo je prije Isusa 16 razapetih spasitelja koji su uskrsli i bili rođeni od djevice. Teške optužbe. Znači, prvo, u vreme apostola Pavla Isus nije bio ni izmišljen, a drugo, prije Isusa je bilo bar 16 onih koji su uskrsnuli. I on tu navodi čitav spisak onih koji su uskrsnuli, razapeti i rođeni od djevice prije Isusa. Mi ovdje vidimo i neke koje sigurno su bili posle, kao vidite ga ovaj na vrhu, Quetzalcoatl, on je bio posle Isusa, ali dobro. Znači, već ima greške. I sad najpoznatiji ateist na našim prostorima, najtvrđi, najradikalniji, najluđi, kaže, je li postao čarobni Isus Krist Nazarečanin koji uzbudio cijelu regiju? Je li kršćanstvo monumentalna samoobmana nepostojećim likom Isusa koja traje gotovo 19. stoljeća? Jedini izvor o povijesnosti lika Isusa Krista, jedan grčki spis, mislim Markovo evanđelje, nepoznatog autora, nepoznatih prepravljača, dodavača, bar generaciju poslije navodnih događaja, i tako dalje, i koji su kasnije crkvenjaci nazivali radosna vijest, evanđelja znači radosna vijest, i lažljivo dodavali, prepisivali, oduzimali što su htjeli. Kaže on, povjesničari nemaju nikakve sumnje. Isus Krist, kakav je opisan u ovom zavjetu, tipičan i vjerski mit. Samo jedan od bogova koji je činio čarolije, umro pa oživio, a onda dijeli prekogrobnu ulaznicu za vječni život svojim obožavateljima. Teške optužbe, evo vidite šta oni rade, kao Biblija je dokaz da Bog postoji, a ovaj strip je dokaz da Spider-Man postoji. Međutim, to nije tako, jer mi možemo testirati jedno i drugo. I kad testiramo Spider-Mana, vidjet ćemo da je to strip i fikcija, a za Bibliju ćemo vidjeti da nije, ali o tom potom. I imate ovo, jako se ovo promovirao pred jedno 20 godina kad sam ja upisivao fakultet, da je to neki bivši teolog, uopće čovjek nije bio teolog, napisao. U stvari ne napisao nego snimio, Bog koga nije bilo i tako, međutim, splačena jedna od filma kao i njihovi argumenta. Jako je malo toga, slušajte sad dobro, oko čega se znanstveni eksperti za porijeklo kršćanstva slažu. Ali postoji konsenzus da je propovjednik na kojem se temelji kršćanski lik Isusa Krista postoji. Znači, u nauci postoji konsenzus da je postojao lik na kojem se temelji Isus Krist. I čak ga ovako, ne znam zašto stavili takav pogled, ali ovako kažu da je on možda ovako izgledao. Ja se ne slažem, po meni izgleda onako kao na Torinskom platnu. Među desetinama tisuća znanstvenika koji se bave ovom temom, oni koji ne vjeruju da Isus postojao, mogu se nabrojati na prste jedne ruke, ja znam za jednog ili eventualno dvojicu. U historiografiji treba biti vrlo oprezan kad upotrebljavamo izraz povijesna činjenica. Jer daleko je to vrijeme, ne možemo biti sigurni. Međutim, općenito se smatra da je postojanje Isusa najlogičniji zaključak kojeg možemo donijeti na temelju povijesnih zapisa i arheoloških iskapanja. Ja sam u svom ovom radu koristio ovu knjigu, u stvari više tomova, Marginalni život židov, Johna Mayera, koja je jako dobra knjiga, mada sa nekim tezama se ne slažem, ali je dobra.
Poslednjih 20 godina hipoteza Isus mit, odnosno da Isus mit kompilacija ranijih božanstva ili nešto drugo, postala je popularna preko interneta. To vam je ranih 2000-ih bio boom. Međutim, njezini zagovornici nisu bili znanstvenici, što je manji problem, jer i neznanstvenik može doći do znanstvenih otkrića. Veći je problem da nisu znali antičke jezike. Kako ćete vi analizirati Novi zavjet, ne znate grčki, Stari zavjet, ne znate hebrejski. Slabo su vladali povijesnim izvorima, mnoge povijesne izvore nisu znali. Ja sam, kad sam radio ovo, preko 200 povijesnih izvora iz tog vremena proučio. I gotovo svi su imali jasne ideološke ciljeve. Znači, oni su krenuli s tezom da negiraju Isusa. Općenito govoreći, negiratelji povijesnog Isusa spadaju u dve glavne kategorije. Prvo, New Ageri, koji tvrde da je kršćanstvo zapravo plagirano ili preoblikovano poganstvo. Ima smislo. Bilo toliko Bogova prije, pa su ovi iskopirali Isusa. I drugo, antikršćanski ateistički aktivisti poput ovog Richarda Dawkinsa, koji kaže da silovanje žene nije nešto loše, jer kad nema Boga nema apsolutnog morala, i koji kaže da on ima jedno iskustvo da ga neki svećenik zlostavljao, da to njemu nije bilo zlostavljanje, znači i to je u redu, to vam je darvinistička evolucija i njezin moral koji proizlazi iz te borbe za opstanak, ali znači oni negiranjem Isusa žele u stvari diskreditirati kršćanstvo. On čak plaća oglase po Engleskoj da se na autobuse stavlja nema Boga. Ako ne postoje vrlo jaki dokazi za Isusovu povijesnost, zašto ugledni ateistički i židovski eksperti smatraju da Isus bio povijesna ličnost? Oni svakako nisu zainteresirana strana, nego upravo suprotno. Oni su zainteresirana strana da Isus nije postojao. Njima je u interesu da Isus nije postojao. Međutim, ovdje vidimo Barta Ermana ili Gezu Vermasa ili, evo, najpoznatije ateističke eksperte za Isusa, ili Casey-a ili Paula Fredriksen, svi vjeruju da je postojao. Ateisti, ali vjeruju da je postojao. Doktori koji su na tome doktorirali. Ili židovski, Geza, Vermes, Makobi, Schoenfield, koji je napisao u dobru knjigu Paskalna urota, na kraju i prihvatio Isusa kao Mesiju i tako dalje. To što povijesnost Isusa, izuzev jednog ili dva izuzetka, negiraju ljudi koji nemaju formalno obrazovanje, ili to što oni koji imaju doktorske titule i potrebna znanja, čak i kad su ateisti ili židovi smatraju da Isus postojao, nisu dokazi Isusove povijesnosti, premda je dobro znati ove podatke. Znači, sad smo zaključili da u nauci postoji konsenzus da je Isus postojao. Znači, to smo zaključili. Ali to nije dokaz, to postoji konsenzus i na zapadnoj nauci da je Rusija kriva za rat u Ukrajini. Šta konsenzus ne znači puno. Zato ćemo mi ovdje, poput ove freske iz Dečana, mačem logike, znanstvene argumentacije, kritike izvora, arheoloških iskapanja, hermeneutike, kako u tekstu pročitati ono što tamo piše, a egzegeza kako tamo pročita šta ne piše, a on nam ostaju tragovi. Znači, sasjećamo te pseudoznanstvene teze i pseudoznanstvenike koji negiraju Isusovu povijesnost. Zašto? Zato što smo pravoslavni kršćani. Zato što smo kršćani. Je li sramota da mi branimo Isusa? Kad su naši preci branili Isusa više od 1000 godina. I više, i 2000 možda. A mi ne smijemo. Zašto? Znači, kad se napravi karikatura poslanika Muhameda, mir bio sa njim, ustane cijeli islamski svijet. A Isusa se može prikazati kao transrodnu osobu usred Beograda, kao što je bilo pred 10 godina, nikom ništa. Idemo na tu izložbu. E, ne može tako. Jer ako se Srbi ne vrate sebi, onda neće više opstati i postojati. Pretvorit će se ono što su se pretvorili mnogi drugi narodi koji su odbacili ono što im je bilo sveto. Čovjek ne gine za kilometar autoputa. Ja nisam čuo ni jednog Srbina koji bi rekao, evo koliko je kilometara Vučić autoputa sagradio, daću život za njega. Ljudi ginu za ideje koje su iznad njih. Šta Srbi ne mogu oprostiti svom vladaru? Gubitak Kosova. Šta ne mogu Rusi? Recimo, gubitak Krima ili Ukrajine itd. ili raspad Sovjetskog saveza. Šta ne mogu Mađari? Tu gdje sjedimo, između ostalog, svojim vladarima. Ajmo redom. Nema suvremenika ni izvještaja iz istog vremena koji spominju Isusa. A oni bi sigurno nešto napisali njemu da Isus postojao. Jak argument. Zamislite da nema suvremenika koji spominje Slavoja Žižeka, recimo, ili Jordana Petersona. Pa čekajte, da li onda postoje Jordan Peterson ili Patriarh Porfirija, nijedan Srbi ništa njemu nije napisao. Ovo se mnogima može činiti dobrim argumentom, budući da su moderni ljudi takvi da za samo ostavljaju mnoštvo dokaza, rodne listove, financijske dokumente, školske svjedočbe i svašta, društvene mreže, nema šta sve ne ostavljamo iza sebe, ali to je danas tako. Generalno, život današnjih ljudi je dobro dokumentiran. I onda kad nema dokumenta o Isusu, to postaje problem za današnje ljude. Ali mi se moramo paziti tih anahronizama, da mi današnjim mjerima mjerimo prošlost.
naši izvori za bilo koga u antičkom svijetu su vrlo rijetki. A i to malo što postoji, u najboljem je slučaju napisano desetljećima kasnije, a češće stoljećima kasnije kad je ta osoba živjela. Da stvar bude gora, što je osoba obskurnijeg i skromnijeg porijekla, manja je vjerovatnost da će njoj postojati ikakva dokumentacija ili čak ma kako mala referenca na nju. Ma kako malo spominjanje. Ovako Isus možda izgledao prema nekima, znači jedan marginalni Židov, zato se i zove tako, koji je živio na periferiji Rimskog carstva u jednoj siromašnoj provinciji i baš su svi ludi da pišu o njemu. Naprimjer, malo ljudi u starom svijetu je bilo tako istaknuto, utjecajno, značajno i slavno kao kartaški vojskovođa Hanibal. Jedan najveći generala svih vremena gotovo uništio Rim, sa slonovima je došao na Alpe. Bio je slavljen u cijelom starom svijetu, stoljećima nakon smrti. Hanibal ante portas, do dan danas se to kaže, ta izreka. Danas djeca o njemu uče u školama i mi smo učili, vi ste učili. Ipak, koliko suvremenika spominje Hanibala? Koliko imamo? Nula, ni jedan. Ako o nekom tako slavnom i značajnom poput Hanibala nema sačuvanih zapisa njegovih suvremenika, ima li stvarno smisla argument o nepostojanju galilejskog seljačkog propovjednika, ja tako ne mislim za Isusa, ali pričamo sad znanstveno, temeljiti na nedostatku referenciju njemu iz njegovog vremena. Samo da se ogradim, ja smatram da Isus, Ješua, Hamešija, Mesija, Sin Boži, i to vjerujem, međutim, ovdje se bavimo znanošću. To što ja vjerujem, ja sam to stavio ispred vrata Kulturnog centra Novog Sada. I ovdje se bavimo znanstvenim dokazivanjem. Znači, ovdje nas ne zanima vjera. Dakle, iako se čini da je dobar argument to što nema spominjanja Isusa, bolje poznavanje drevnog svijeta antičkih izvora i spisa pokazuje da je zapravo vrlo slab, a ima spominjanja. Ali u stvari i da nema, to je vrlo slab argument. Dva, idemo dalje što kažu ateisti i antikršćani. Pisci koji su trebali spomenuti Isusa nisu. 1909. neki Amerikanac Remsberg napravio popis od 42 antička autora koji su navodno trebali spomenuti Isusa, a nisu, jer su kao iz njegovog vremena. I zaključuje da je njihova šutnja dokaz da Isus nikad nije postojao. Evo, recimo, sa liste tu Lukanu, zašto bi pisac, a sve od njega što smo sačuvali, jer mi smo 99% spisa starog svijeta izgubili. Nemamo mi kompletnu dokumentaciju. Jedna pjesma i povijest građanskog rata između Cezara i Pompeja u stoljeću prije Isusa. Zašto bi on spomenuo Isusa? Isus se može reći za većinu pisaca na ovoj listi. Ali imamo i pisaca koji su trebali spomenuti Isusa. Filon, Židov iz Aleksandrije, Isusov suvremenik i spominje recimo Pilata. Zašto ne spominje Isusa? Ima smisla da ga je trebao spomenuti on u Aleksandriji, nego neki pisac, pjesnik u dalekom Rimu. Ali je teško shvatiti zašto bi čak i Filon bio zainteresiran za spominjanje Isusa, s obzirom da ne spominje ni jednog drugog židovskog propovjednika, proroka, iscijelitelja, rabina, duhovnog učitelja, mesijanskog kandidata tog vremena, kojih je bio jako mnogo, nije bio samo Isus. Da je Filon spomenuo Teudu, koji je bio isto tako mesijanski kandidat, ili Hilel, kojeg smatra najvećim rabinom svih vremena, ili da je spomenuo Jovana Krstitelja, koji imao posle sledbenika koliko je htio, dan danas masonerija ga slavi više nego Isusa, ili samaričanskog proroka ili Egipćanina, neko od njih, a da nije spomenuo Isusa, je to bi bio ozbiljan problem za Isusovu povijest. Međutim, Filona uopće nisu zanimali čudotvorci i duhovnjaci Palestine, pa činjenica da on ne spominje Isusa ima malu ili nikakvu težinu. Zapravo, samo jedan pisac tog vremena je pisao tim ljudima i sve te ljude znamo iz tog pisca. Josip Flavije, koji je naš jedini, gotovo jedini izvor za sve židovske propovjednike, proroke, iscijelitelje, mesijanske kandidate, prvostoljeća nove ere. Ako postoji neki pisac koji treba spomenuti Isusa, to je Josip Flavije. Problem za negiratelje povijesnog Isusa je što on to čini dva puta, a poslije ćemo raspravljati da li je spomenuo ili ne. Tri, Pavlove poslanice su najraniji spis Novog Zavjeta, stariji su od Evanđelja, nije sporno. U njima nema podataka o Isusovom zemaljskom životu. Pavle nikad ne citira Isusa. Budući da većina nikad nije čitala Pavlove poslanice, ovo ih može zavarati. Da su samo letimično prošli kroz poslanice, vidjeli bi da ovo nije istina. Iako se Pavle ne bavi biografijom Isusom, nego rješava konkretne probleme, to je kao kad patrijarh Porfirije, nakon naših apela koji su bili ovdje u Kulturnom centru Novog Sada, žestoko sudi nasilje nad ženama i o tome kaže da su takvi muškarci kukavice, kaže koliko je žena ubijena u Srbiji itd., i onda neko to uzme i kaže, pa on ovdje nije spomenuo da je Isus rođen od djevice. Pa kad su takvi konkretni problemi, kad imamo manijake koji tuku žene, kad imamo problem s ovaj i onaj, pa neće on navoditi, znate, kao što je Isus pretvorio vodu u vino. Znači, on je rješavao probleme u crkvama u Korintu, u Efezu i drugdje. I rješavao je te probleme, sad će on pričat, kao, svima je to bilo poznato.
Znači, ali se ipak na mnogim mjestima referira na Isusovu biografiju i zemaljski život. Kaže da Isus rođen kao čovjek, od ljudske majke kao Židov, imate ovdje pa možete provjeravati Galačanima, Rimljanima i tako dalje, da je bio ljudsku narav, potoma kralja Davida, što znamo da je bio, da su ga, kako su ga zemaljski vladari pogubili, da je umro i pokopan, znači spominje. I citira Isusa, laže se da ga ne citira, kaže, blaženije davati nego primati. I tu izjavu čak i nemamo u evanđelju, znači, apostol Pavle imao uvid i one, koje, one izjave Isusove koje mi nemamo. Poziva se na Isusovo učenje o razvodu, o propovjednicima, o nadolazećoj apokalipsi. Znači, sve ono što je bilo bitno njegovim slušateljima. Apostol Pavle, kao dušebrižnik, kao pastir svog stada, on se rješava, pa neće sad doći patrijarh Porfirija koji ima problem nasilja nad ženama u Srbiji, pa ću vam pričati, pa znate vi, kad Isus rođen od djevice, pa su došli ta mudraci, pa su mu donijeli poklone, rješava konkretan problem. U Korinskoj crkvi imate dve luke, veliki nemoral se pojavio i tako dalje, apostol Pavle to rješava. Muškarci su samo otpuštali žene. I onda kaže, apostol Pavle, nemojte tako. Znači, ne radite to. Isus je rekao da ne radite to. Kaže dalje, Isus je bio amalgam, mješavina ranijih poganskih mitova, prije Isusa čak je 10 spasitelja ubijeno i uskrslo. I to je ta zavjera Kristova od Acharyes, koja je napisala niz knjiga, prva je bila ta iz 99. Ja moram priznati, kad sam ja to prvi put čuo, u knjizi The Jesus Mystery od Petera Gandije, Timotija Frika, ja sam to povjerao i čak to širio. I Timoti Frik i ona su samo ponavljali tvrdnje s kraja 19. i početka 20. stoljeća. Odnosno, preveličavali su paralele između Isusa i poganskih bogova. Veliki je put od sličnosti, ovo je Atis, ovo je Isus, do paralele, a pogotovo do plagiranja i kopiranja. Mnogi ljudi su slični. 90-ih ranih 2000-ih najbolji nogometaš svijeta bio je Ronaldo, za mene najbolji ikad, pravi onaj Ronaldo iz Brazila. Igra je za Real i bio, govorio portugalski. 2000-ih opet bio malo izubat. Opet je bio Ronaldo, opet malo zubat, opet igrao za Real, opet govorio portugalski. Nikakav plagijat, jednostavno tako se neka desi. Dese se takve stvari. Evo vam kako su vam ti Isus isti, bogovi isti Isus. Kaže, bogovi su se plašili dvospolnog demona, Agdistisa, i pa su ga nekako naveli da se odsjeće polni organ. Iz tog polnog organa proklije je badem, koja je neka nana koja je bila čerka krvave rijeke, stavila u grudni i ostala trudna. Ona je tog, kad se Atis rodi, ona ga odbacila. I onda je on čuo koze i zaljubio se u Kibelu, a Kibela u stvari bila taj njegov otac, majka, taj Agdistis. I šta se onda desilo? Njegovi udomitelji, znači njegovi posvojitelji su ga tjerali da on oženi drugu ženu. I onda je on otišao kod te druge žene, međutim, kad je opet vidio Kibelu, odnosno svog oca, majku, u svoj punoj ljepoti, u napadu ludila je sam sebe kastrirao i umro. I onda je taj njegov otac, majka, zamolio Zeusa da ga uskrsne, Zeus to nije mogao, nego je napravio samo da mu se tijelo ne raspada, da mu kosa raste i da mu se mali prsi dalje miče. Baš ono isto ko priča o Isusu, nema šta, do detalja. Ili Krišna, kojeg smo tamo naveli. Uopće mu majka nije bila djevica. I on imao oca. Vasudeva. Nije uopće razapet, nije uskrsno. Krišna je ubijen, on je tamo lego i lovac Jara je zamijenio, mislim, ja imam veliko poštovanje prema hinduizmu i vedama, ali nije to sa tema, i taj lovac ga je zamijenio za Jelena i ubio ga. I dok je umirao, on je oprostio tom lovcu. Isto tako kao Isus, ista priča. Vidite vi, dok ide njihov bezobrazluk, ostavljajući po stranu činjenicu da su mnogo od ovih paralela vrlo nategnute, pa svako rođenje postane djevičansko rođenje, a svaka smrt postaje uskrsnuće. Čak kad se djevičanstvo ni križ ni uskrsnuće ne spominju, vrlo je teško objasniti kako niko od tadašnjih pogana koji su prelazili na kršćanstvo nisu primijetili te sličnosti. Znači, vi ste sljedbenik Atisa i pređete na kršćanstvo i nikako vam napadne pamet, pa gdje sam to već čuo? Znači, ja sad neko iskopira, šta ja znam, Vučića, mi pređe ovu drugu stranku, isto AV, isto naprednjaci, kažu, ne, pa nikad to nisam vidio. Pa nisu to one španjolske sapunice, kad Marisol dođe bez one, ista, samo što je operirao i onaj ožiljak i niko je ne prepozna. To je nivo ovih ateista. Kako niko od tih pogana nije rekao, pa to su samo kompilacije ranijih mitova. Kako je, recimo, jedan od najvećih umova čovječanstva, Justin Mučenik ili Justin Filozof, kako ga zovete u pravoslavlju, koji je godinama izučavao razne poganske filozofije i religije, odbacio ih sve i postao kršćanin, kako nije vidio da je kršćanstvo kopija ovog što je izučavao? Ako su obični ljudi bili preglupi da to uoče, a ako su učeni obraćenici na kršćanstvo bili valjda sluđeni i ne znam šta,
Kako to da niko od učenih neprijatelja hršćanstva nije primijetio te sličnosti? Evo, to je, nije ona više živa, Demi Murdok, bila i kod Mišaka u emisiji i tako dalje. Kako niko to nije primijetio? Recimo Aleksandri, to vam je grad nove epohe, sve moguće sekte, kultovi i tako dalje, i tamo svaki dan raspravljaju pred masom kršćanski i poganski svećenici, čija je vjera bolja. I nijedan od tih poganskih svećenika, od tih misterijskih kultova, se kaže, pa vi ste samo iskopirali našeg Boga. Kako se niko nije sjetio? Kršćani su prezirali pogane i njihove bogove. Pogotovo prvi kršćani koji su bili Židovi. Isus je bio Židovi, svi prvi kršćani, prvih 30 godina su bili više manje Židovi. Poneki ne Židovi, ali su bili uglavnom Židovi. Desetine tisuća Židova je prihvaćalo Isusa tada. Toliko su radikalno ti Židovi i kršćani prvih stoljeća htjeli raskinuti veze sa poganima, da su čak šišali kosu, jer se duga kosa povezivala sa poganstvom i helenističkom kulturom. I ovdje vidimo jednu ranu fresku, prikaz Isusa sa kratkom kosom. Koliko nisu voljeli dugu kosu. To su ljudi koji su izbjegavali sportske igre, gimnazije, kazališta, kupališta, zbog povezanosti s poganskim obredima, jer to sve bi uvijek u službi veličanja poganskih bogova. Tvrditi da bi ti ljudi koji ne idu na sportske igre ili u terme, što je onda najbolje što postoji, kupalište su onda sve za Rimljane, a u isto vrijeme plagiraju te pogane koje mrze, to je stvarno suludo. Svi dokaze zapravo pokazuju da je najranija crkva, da je kršćanstvo u prvih 100 godina prolazilo kroz burno razdoblje, baš zato što mnogi kršćani koji su porijeklom bili Židovi nisu htjeli prihvatiti nežidove. Imate dobar film Petar i Pavao, gdje se pokazuje taj sukob gdje apostol Pavle, apostol naroda, se bori da evanđelje dođe i do naših predaka, do cijelog Balkana i cijelog svijeta, a Petar baš nije toliko sretan. Apostol Pavle je što više izgubio zdravlje pokušajući smjestiti ne Židove, odnosno pogane, u tu pobožno židovsku grupu ili skupinu koja se zvala Kršćanska crkva u prvom vijeku. Tvrditi da su ti ljudi radosno usvojili mitove o Horusu, Atisu, Dioniziju, a zatim ih spojili u priču o pogansko-židovskom hibridnom mesiji koji nije postojao, a onda odbijali primat pogane budalaština. I taj cajt glas, on je dobar po pitanju 11. 9. i tako dalje. Uvijek vam da malo laži i malo istine. I onda kreću ove laže od koje su uzeli ajčari. To je bio veliki hit kad sam ja studirao. Svi svećeni stavom bogosli su se uplašali kad su ga gledali. Da zaključimo. Do kraja 4. stoljeća nove ere, kršćanstvo je postalo jedina dozvoljena religija. Teodozije veliki je to u Stobiju u Makedoniji proglasio, da ne može više biti jedna religija nego kršćanstvo. I više niko nije smio napadati kršćanstvo, a kamoli Isusa. Međutim, do nas su došle rasprave kršćana s poganima iz vremena dok je kršćanstvo bilo progonjeno i napadano, prije Teodozija, prije Konstantina. Justin Mučenik, Origen ili Felix potrošili su jako puno tinte da odgovore kritičarima. Znači, kritičari kršćanstva napadaju kršćanstvo, oni ga brane. Kad su bili marginalna mala skupina, posle su im skidali glave, nažalost. Poganski i židovski učenjaci i filozofi pišu da je Isus bio, to nisu moje riječi, molim da se, budala, čarobnja, kopio je rimskog vojnika, preverant. Ali nijedan od tih kritičara kršćanstva nikad nije tvrdio da Isus nije postojao. Evo ova je knjiga Todoti Ješo, knjiga o Isusu, gdje pišu rabini najodvratnije uvrede za Isusu. Ali niko nije rekao da Isus nije postojao. Poganski filozof Porfirio Sistire, 3. stoljeća, napisuje čak 15 knjiga protiv Isusa, protiv kršćanstva. A on jedno nije tvrdio da Isus nije postojao. U 15 knjiga jednom riječi nije rekao da nije postojao. Rano kršćanstvo, u svim svojim oblicima, gnostici, ebioniti, ovi, oni, koliko ih je sve bilo, i kritičari rano kršćanstva, tih prvih par vijekova, ne slažu se ni oko čega, osim oko toga da Isus kao povijesna osoba u ranom prvom stoljeću postojao. Da Isus nije postojao, kritičari kršćanstva bi sigurno ispucali jedan takav ubojit argument da su ga samo imali. Ok, mislim da smo riješili argumente protivničke strane, a sad se moramo pozabaviti izvorima koje spominju Isusa. Novi zavjet koliko je pouzdan. Možda je to kolekcija bajki, možda je on kao neki stranački pamflet potpuno nepouzdan. Proučit ćemo svim metodama historiografske nauke. Cijeli život, kaže C.S. Lewis, koji je najveći ekspert za mitologiju, jedan od najvećih svih vremena, cijeli život čitam pjesme, romanse, literature o vizijama, legende i mitove. Znam kakvi su. Znam da nijedan nije ovakav, kaže za evanđelja. Na evanđelja možemo gledati samo na dva načina. Ili su reportaža, znači ili su opis onog što se stvarno dogodilo, ili je neki nepoznati antički pisac koji nema nikakvog prethodnika prije toga ili nasljednika, samo taj genije, i odjednom anticipiraju, čitaju tehniku modernog romaneskog realističkog pripovjedanja. Znači, šta on hoće reći? Ili stvarno su Novi Zavjet je
izvještaj, ili je neko bio 2000 godina prije svih ostalih, pa je to napravio tako da liči kao izvještaj. Normalno, vjeruje da je evanđelje izvještaj, postoji kršćanin kasnije. Predavao na Cambridge, Oxford, imate ovdje predavanje o njemu. Da bi ispitali povijesnu vjerodostojnost Novog Zavjeta, jer nama njegova izjava nije dovoljna, potrebno se držati načela historiografije. I sad ulazimo u svijet historiografije, kritike, izvora i tako dalje. Tri osnovna načela ili principa historiografije su bibliografska provjera, unutarnji dokaz provjere i vanjski dokaz provjere. Ništa se ne bojite, objasnit ćemo sve. Bibliografska provjera je ispitivanje načina na koji je dokument stigao do nas. Kolika je vremenska udaljenost od originalnog spisa do prepisa ili kopije koje posjedamo? Koliki broj kopija posjedamo i sa kojeg prostora? Jer ako sve kopije posjedamo s jednog prostora, to je možda pisao jedan čovjek. Vremenski raspon između prvog fragmenta, odnosno kopije, papirus Rivans, vidite ga ovdje, čuva se u Engleskoj, znači između prve kopije Novog Zavjeta koje posjedujemo i originalnog teksta je samo 20 godina, čak i manje. Jer ako je apostol Jovan to pisao negdje oko skoro 100. godine, a ovo je negdje oko 115. Aleksandri, možda i manje. Možda i manje od 20. A vremenski razmak između cijelog Novog Zavjeta i originalnog zapisa je 225 godina, čini se puno. Ali za usporedbu, dijelo antike s najmanjim rasponom između prepisa originala je spis Plinija Mlađeg sa rasponom od 750 godina. Znači, drugi najbolji je 750, a evanđelje manje od 20, a cjelovito od 200 godina. Od Cezarovih galskih ratova postoji samo desetak autentičnih kopija, a najstarija je 900 godina nakon Cezara. Znači, mi sve što znamo iz Cezara, znamo iz kopija 900 godina nakon Cezara. U spisima ranih kršćanskih pisaca nalazi se oko milion citata iz Novog Zavjeta. Dovoljno da se sastavi 17 novih zavjeta. Toliko ima citata. Znanstvenici kažu, čak i kad ne bi imali nijednu jedinu kopiju ili rukopis Novog Zavjeta, kad bi sve nestalo sad, toliko puta su ga rani kršćanski pisci u prva 3-4 vijeka citirali, da bi mogli skoro 98% rekonstruirati Novi Zavjet. Postoje brojne kopije, prevodi i rukopisi Novog Zavjeta na sirijskom, kopstvom, latinskom, armenskom, hebrejskom, slavenskom, bohirskom, arapskom. Ukupno preko 240 tisuća prepisa sa mnogo mjesta na tri kontinenta. Za usporedbu, dijelo antike s najviše kopija je Ilijada 643. Znači, 24.000 Novi Zavjet, 643 Ilijada. Ne postoji ni jedno drugo dijelo antike koje je sačuvano u toliko kopija, s toliko različitih lokacija, toliko puta citirano i s toliko malim razmakom od prve kopije koju posjedujemo od originalnog teksta. Neki od najvećih eksperata za Bibliju svih vremena, Norman Geisler i William Nix, kažu, ne samo da je Novi Zavjet preživio više rukopisa od bilo koje druge knjige iz drevnih vremena, već je preživio u čistim obliku od bilo koje druge velike knjige, obliku koje je 99.5% čist. Dakle, ako ne vjerujete Novom Zavjetu, onda kako možete vjerovati u ove druge spise, onda moramo cijelu antiku odbaciti. Evo vam, pogledajte, Cezar, broj kopija 10, a Novi Zavjet više od 24.000. Uzmemo, recimo, Platon 7, 8, svih kopija koje imamo iz antike je manje nego Novog Zavjeta. I vidite koji su rasponi. Rasponi po 1000 godina, 1200, 1300. Unutarnji, znači, riješili smo da je bibliografski dokaz je prošao. Ajmo sad unutarnji dokaz, jer to što imamo jako puno Novog Zavjeta, toga ne čini istinitim. Unutarnji dokaz je sagledavanje tvrdnji samog dokumenta koji se preispituje. Znači, ako vi uzmete, na primjer, povijesnu knjigu, ne znam, da su u 21. vijeku, da se gradio Beograd na vodi. I uzmemo knjigu Srpske napredne stranke. A onda uzmemo, na jednom mjestu kaže da su izgradili dva Beograda na vodi, na drugom tri, a na jednom jedan. Onda imamo kontradikciju. Onda taj izvor može biti sa 1000 mjesta, ali koliko su sagradili? Jesu jedan, jesu dva, jesu tri, o čemu se radi? Dr. Gleason Archer s Harvarda bio jedan od vodećih biblijskih znanstvenika 20. stoljeća. Govorio je preko 30 jezika, sve blisko istočne jezike iz biblijskog razdoblja. O kontradikcijama u Bibliji kažu. Znači, da li mi, to je unutarnji dokaz, da li imamo koherentnu priču? Jer ako ja vama pokazujem ovu svoju diplomu i kažem u svojoj knjizi da sam ja završio 2011. a na drugom mjestu kažem da sam 2010. To su kontradikcije.
Kažete, vidiš, prvo si rekao jedno sa drugo. Da li to postoji u Novom Zavjetu? Šta kaže Arča? On kaže, kad sam se bavio očitim nepodudarnostima i proučavao potvrđene suprotnosti između biblijskog zapisa i dokaza s područja lingvistike, arheologije i ostalih znanosti, moje povjerenje u pouzdanost Svetog pisma stalno se potvrđivalo i jačalo otkrićem da je gotovo svaki problem u Bibliji, koji je čovjek mogao otkriti od drevnih vremena do danas, riješen vrlo zadovoljavajuće i to samim biblijskim tekstom ili objektivnim arheološkim podacima. Dakle, mi ne možemo naći kontradikciju u Novom Zavjetu. Međutim, ovdje se nećemo toliko baviti kontradikcijama, to nam je nebitno, može postati u kontradikciji o mojoj biografiji, može biti kontradikcija u mojoj biografiji koliko hoću. Mogu reći da sam studirao u Zagrebu, drugi put da kažu da sam u Tokiju, ali to ne znači da nisam postojao. Znači, mi se sad nećemo toliko baviti tim koliko se bavimo da li Isus postojao. Da li se iz Novog Zavjeta uopće može i da ima kontradikcije da nema. Da li se mogu izvući povijesni podaci. Postoji nekoliko kriterija koji nam pomažu u ocjenjivanju povijesnosti podataka koje nalazimo u Novom Zavjetu. Znači, nekoliko kriterija. I onda uzmemo te kriterije, to su objektivni znanstveni kriteriji, i krenemo. Kriterij sramote, vrlo jednostavno. On se fokusira na bilo kakve riječi i dijela zapisana u Novom Zavjetu koji su mogli osramotiti Isusa ili ranu crkvu. Naprimjer, Isus je kršten od Jovana Krstitelja. To je moglo biti neprijatno da Jovan Krstitelj koji tad ima sljedbenike, to je kao da se Porfirije krstio recimo u katoličkoj crkvi. Znači, može biti neprijatno. Ili kad Isus kaže da niko osim oca, čak ni on ne zna datum sudnjeg dana. To je isto problematična neka izjava koja treba jedno teološko razmišljanje, a stoji u Novom Zavjetu. Ili kad Petar više puta izda za ta Isusa, kad imate koliko god hoćete. Znači, sami pisci evanđelja o sebi pišu čak i negativno. Drugi kriterij je diskontinuiteta. Znači, kad nađemo neke riječi koje su u Novom Zavjetu prepisane Isusu, a nikad ranije nismo našli u judaizmu, niti smo to posle našli u kršćanstvu. I ako smo to našli ranije u judaizmu, velika je mogućnost da Isus to kopira. Ili neko izmislio Isusa pa kopira. A ako smo to našli kasnije u kršćanstvu, mogućnost da su to kršćani stavili Isusova usta. Međutim, mi nalazimo zabranu zaklinjanja, posta, aba, amen. Kažem vam, sve te stvari koje su specifične za Isusa, ne nalazimo ih ranije kod židova, ne nalazimo ih posle kod kršćana. Znači, opet jedan jak kriterij. Kriteriji višestrukih izvora, kad imamo razne Isusove izjave ili događaje potvrđenih na više mjesta, recimo i u Markovom evanđelju i tom izvoru u kuku i vjerojatno Tominom evanđelju, da vas sad ne gnjavim s tim, ali imamo Isusove izreke koje nisu ušle u evanđelje, koje su zapisane u takozvanom Tominom evanđelju. Znači, kad nađemo i kod Tome, i kod Marka, i kod Pavla, i na niz mjesta, i agrafe, takozvane Isusove izjave, kojih isto nema u evanđelju, onda to daje veliku vjerodostojnost. Kriterij dosljednosti stupa kad izjave sve događaje prođu kroz ove sve kriterije i onda gledamo, znači, stalno i stalno se spominje da Isus govori o neumitnom dolasku Kraljevstva Božeg. Ima smisla da on to rekao. I kriterij odbacivanja i smaknuća. Zašto neko ko izmišlja Boga bi izmislio sve one detalje o odbacivanju od strane židova, o zatajivanju od strane apostola, od smaknuća od rimskih vlasti? Jer gledajte, Rim drugog vijeka, kad se kršćanstvo širi, mrzi židove kao što su Hrvati mrzili Srbe 91. I sad zamislite da sam se ja pojavio 91. u Hrvatskoj i tvrdio je da je četnički vojvoda Šešelj, kojeg su ubile hrvatske, recimo, snage, Bog i Mesija. Jer šta tvrde prvi kršćani? Došli su u Rim i kažu, židovski vojvoda, židovski kralj, Isus Nazareće, kralj židovski, je Mesija, spasitelj i Boži sin. Čekajte, pa ko je ubio tog Božeg sina? Pa rimske vlasti. Znači, probunjenik protiv rimskih vlasti je za vas Mesija. Tako da je neko tvrdio 91. u Hrvatskoj da je Mile Martić Mesija. Ili da je neko tvrdio sad da dođe ovdje i raste sekta po Srbiji da je Kurti Mesija. A ubili ga, recimo, Srbi. Znači, do te mjere to ide. Ajmo sad na vanjski dokaz provjere Novog Zavjeta. Da li, kad uzmemo druge povijesne materijale i drugih spisa, da li oni potvrđuju Novi Zavjet ili ne? Jer ako oni ne potvrđuju Novi Zavjet, onda smo u velikom problemu. Svi ovi tu, i Flegon, i Bar Serapion, i Tacit, i Talus, i Talmud, i Josif Flavije, i Svetonije, i Celzo, svi oni potvrđuju, i Plinije mlađi, ali nećemo sve proći. Najpoznatiji povjesničar starog Rima, Kornelije Tacit, u svom dijelu Anali navodi da je Neron lažno optužio kršćane za požar u Rimu, te ih je tada ubijati, vješati, na križeve spaljivati kao baklje u vrtovima. Šta piše Tacit u Analima? Ali nikakvo ljudsko sredstvo, ni careva darežljivost, ni pomirni obredi, ne zatomiše javno govorkanje, nego se državo da je požar naređen.
I kaže, bacuje Neron, čitajte, tu možete sve pročitati, Krista, znači na sljedbenike Krista krivicu, koji je za Tiberijeve vladavine pogubljen po naredbi Poncija Pilata, znači Tacit imao uvid u šta? U rimski carski arhiv, gdje on to vidio našo. I kaže da je to prazno vjere ili svoje vjere za čas potisnuto, nastalo ideji, a kasnije je došlo u Rim gdje se svakakva suje vjerija i perverzije, gdje se veliča sve što je sramotno i užasno. To on piše, znači nije naklonjen kršćanima. Tacitov se izvještaj u osnovni slaže s novim zavjetom, u kojem također stoji da su prvi učenici širili svoje Isusovo učenje prvo u Judeji, a zatim uz velike otpore i progonstva po cijelom Rimskom carstvu, uključujući i grad Rim. U drugom stoljeću kršćanstvo se toliko proširilo Rimskim carstvom da su mnogi poganski filozofi pokušali pobiti i smijati. Jedan od njih je Celzo. On u svom dijelu Istinski nauk pokušava Isusa smijati i pobiti njegovo mesijanstvo i božanstvo. Ali iako je protivnik kršćanstva, jedan najpoznatijih, nikad ne spori da Isus postoji. Celzo piše da je Isus rođen od majke Marije, doduše kaže da je otac rimski vojnik, da je živio siromašno, da je pustio da bude uhvaćen, odveden pred sud, ponižavan i smijan bićima strane vojnika i na kraju osuđen na sramotnu smrt na križu. Znači sve potvrđuje. Sve to se slaže sa novozavjetnim izvještajem. Iako je Celzo protivnik Isusa, i kršćanstvo u bitnim se elementima slaže s Isusovim životom opisanim u evanđeljima. Lucijan i Samostate u svom dijelu De morte Pellegrini o Isusu kaže: razapet je u Palestini jer je uveo novi kult u svijet. Još više, njihov prvi zakonodavac, znači Isus, uvjerio ih da su braća jedni drugima, nakon čega su pogriješili jednom zauvijek, zanijekavši grčke bogove i slaveći tog raspetog sofistu i živeći prema njegovom zakonu. Evo jedan iz tog vremena, znači najranijih dokaza gdje se Rimljani izruguju kršćanima i gdje kaže Aleksamenos obožava svog boga, a bog mu je magarac. Znači, izruguju se Isusu, znači, niko nije sporio da je to postojalo. Evo vam Sirijac, sad smo prošli Rimljane, Grke, šta kažu Sirijci? Mara Ber Serapion piše pismo svog sinu i kaže: nemojte ići protiv tih dobrih vođa. Kako su Atenjani nastradali zbog smrti Sokrata, Semos, Pitagor i tako dalje, tako su i Židovi kad su bili svog kralja. 40 godina nakon što su Židovi izdali Isusa, bili su potpuno uništeni, preko milijona ih je ubijeno, nije ih praktično više bilo u Palestini, Rim ih je uništio. Ipak, židovski svećenik Josep ben Matatija, odnosno uzeo i posle ime Josip Flavije, glavni izvor informacija o židovskoj povijesti tog vremena, ali ujedno jedini koji, kao što smo rekli, spominje židovske propovjednike, proroke i mesijanske pretendente. Nije iznenađujuće što Isusa spominje dva puta. Prvi ulomak je predmet spora, bar u obliku kojem je došao do nas. Međutim, jedan židovski profesor, dakle ne kršćanin, je našao arapsko izdanje koje ne sadrže kršćanske umetke. Šta se desilo? Kad su kršćani kasnije prepisivali Josipa, nije im Josip s dovoljno poštovanja pričao Isusu i onda su dodali to da Isus Bog, da je uskrsno, par tih dodataka. U to vreme, ovako je bez toga, pojavio se Isus mudar čovjek, a imate kršćanski dodatak ako se čovjekom smije znati. Točno se vidi. Bije dobrog vladanja i tako dalje i tako dalje. Da sad ne pričamo, uglavnom, on spominje Isusa. Možete to sve čitati. Iako neki ateisti tvrde da su kršćani ubacili odlomak, postoji vrlo jaki dokaz da nije tako. Jer je čitav odlomak pisan u Josipovom stilu i frazama. To od prvih u ovo vreme on stalno tako uvodi novu radnju. Znači, isto kao Josip. Ne postoje rano kršćanske paralele, nigdje ne nalazimo da je rani kršćan Isus govorio kao mudrom čovjeku, ali zato taj izraz Flavije upotrebljava nekoliko puta. Znači, tipičan njegov izraz. Kršćanski pisci su veliki naglasak stavljali na Isusova čuda, ali Flavije puno oprezniji. Koristi se neutralnim izrazom paradoksa erga, paradoksalna djela već, znate šta znači? Znači, djela koje je teško protumačiti, čudna djela. Znači, prizvuk skepticizma. Kršćani nikad za Isusova čuda nisu koristili da su to paradoksalna djela. I upotrebljava riječ filon, rasa, pleme, koja nikad nije korištena od kršćana. Znači, ali ga Josip Flavije stalno upotrebljava. Osim toga, svaka pojedinačna riječ, osim ova kršćani, pošto njima nije pisao, se može naći na svim drugim mjestima u Josipovim knjigama. Težina dokaza, dakle, vokabularu i stil odlomka, podržava ideju autentičnosti. Ne samo da sadrži karakteristične fraze Josipa Flavija, koje drugi upotrebljava u sličnim kontekstima, već to fraze koje ne nalazimo kod kršćana. Jer ja bi se odo da sam pisao, čula bi se neka moja riječ. U odlomku nema izraza i fraze iz evanđelja, koje bismo očekivali ako je neki kršćan to kasnije pisao. Dakle, ili se neki super genijalni pametni kršćani nekako uspjet udubiti u Josipov um izražavanje jezik bez modernih konkordancija, riječnika, vještačke inteligencije i stvoriti odlomak koji je potpuno josipovski, ima njegovu frazeologiju, ili je autentičan. Autentičan je.
I kad gledamo šta kažu znanstvenici, oni su napravili recimo od 37. do 80. popis, 39 od 52 su smatrali da je odlomak autentičan. Danas je još čišća situacija. Recimo danas od 13 knjiga, 10 autora smatraju da je autentičan, samo trojica da nije, a ta trojica su ateisti koji tvrde da Isus nije postojao. Međutim, drugo spominjanje Isusa kod Josipa je još veći problem za negiratelje Isusa. U njemu Josip opisao velike političke promjene koje je svjedočio kao mladić, došli su do sukoba u svećeničkoj kasti kojima je sam pripadao i piše Fest je bio mrtav, to je bio upravitelj tada, Albin je bio tek na putu, pa je veliki svećenik okupio Sanhedrin, to je njihovo židovsko veliko vijeće sudaca, i izveo pred njega Isusovog brata, koji se zvao Mesija, znači Isusovog brata, Isusa Mesiju, znači brata od Isusa Mesije, koji se zvao Jakov i neke druge. I optužio ih je da su prekršili zakon, evo imate ovdje na ikoni, to je Jakov pravedni, to nije brat svetog Jovana. Znači, Jakov pravedni je Isusov brat, kažemo, brat, odnosno rođak Isusov, koji je bio najpoštovaniji židov onog vremena. I onda je on ubijen. I Josip u tome piše. Doduše periferno, ali ovdje kaže koji je to Jakov, brat Isusov, odnosno Isusa koji je zvan Mesija. Jasno je na koga se ovdje misli. Gotovo bez iznimke znanstvenici se slažu da je ovo autentično. Ipak neki ateisti tvrde da je ovo koji je nazvan Mesija dodano, jer ne mogu cijeli odlomak izbaciti, i šta onda rade? Kažu, onda je dodao samo ovo koji je Mesija, nije to taj Isus. Međutim, kršćanski apologet Origen, jedan najvećih umova svih vremena, koji je raspravljao sa nekršćanima u trećem vijeku, još prije nego što je kršćanstvo pobjedilo, se više puta referira na ovaj odlomak. Znači, on je sigurno autentičan. Jer je Origen pisao generaciju prije nego što je kršćanstvo moglo išta mijenjati, nije još bilo na vlasti. Znači, ako to Origen citira, to je bilo u originalu. I sada te isti nisu imali kud, kažu, pa dobro, to je neki drugi Isus i tako dalje. Međutim, Josip opisuje svrgavanje prvosvećenika Anana i onda kaže, naslijedio ga neki Isus sin Damnejev. Isus je ta često ime, Ješu, oni kažu. I zato Josip pazi da ne misli na istog Isusa. Znači, jedan se zvao Mesija, drugi se zvao sin Damnejev. Znači, radi jasnu razliku. Nigdje drugdje Josip istu osobu ne koriste za dva imena, pa još u istom odlomku, pa još da nam ne da do znanja da je to tako. Ideja da Isus koji se spominje Jakovlje brat, a ovaj i da je to Isus sin Damnejev, nema veze kad se dalje čita priča. Ispada da je ovaj svećenik prvo ubio Jakova, a onda s njegovim bratom je u dobrim odnosima. Znate kakvi su u Palestini, da vam neko ubije brata, to se nikad ne prašta. Inače, imate dobro predavanje Bog prijatelja Damira Gala, pokojnog, o Mesiji iz Nazareta, gdje on iznosi brojne dokaze. Znači, kako je moguće, ako ovaj svećenik ubio Jakova, taj Ana, onda dijeli darove sa njegovim bratom. Znači, ovaj samo zbog nekih sitnih darova prašta ubojstvo brata. To nema smisla. Da bi se on s njim pomirio zbog nekog lijepog dara. Dakle, konsenzus znanstvenika, kršćana, ne kršćana, jest da je prvi odlomak autentičan, unatoč kasnim dopunama, a drugi je potpuno autentičan. Samo ova dva spominjanja su dovoljna da Isusa proglasimo povijesnom ličnošću, a ne ovo sve što sam dao. Oni dolaze od neprijateljske strane, suvremenika koji je živio u istom kraju odakle je bio Isus. Imate fenomenalnu knjigu Isusov zločin, skinite u PDF-u, fenomenalna Lee Strobel, koji je bio najjačih novinara Amerike, inače pravnik, i koji je istraživo najgore zločine, ubistva Amerike. I onda je primijenio forenzičke metode da otkrije da li Isus postoji i postao kršćanin. I njegova ćerka je rekla, tata, ti se nevjerovatno promijenio kad si postao kršćanin. To je najbolji dokaz. Jer ovo sve bez veze. Ovo je sve bez veze, dokaz, znanost, ili vjeruješ ili ne vjeruješ. Kad ti svojim životom svjedočiš da Isus postoji, onda nema ovo nikakve veze. Međutim, mi smo znanstvenici pa se kao bavimo znanošću. Pošto danas znanost sveta krava. Talmud, najsvetija knjiga judaizma i židova, 60 tomova, to je zbirka više stoljetne židovske tradicije u 3., 4., 5. stoljeću, 2., 1., nastala čak i prije. Talmud spominje Isusa na mnogo mjesta. Ješua ben Pantera, sin rimskog vojnika, znači kao imenu Pantera, Ješua han Ocri, ne mogu to sad sve objašnjavati. Nikad ga ne zove Ješua, nego Ješu, da mu izmijeni ime. Ješua znači Bog i moj spasitelj. Ben Stada, Ben Stoteda, otpadnik Izrela, Tajtar, Mamzer, nezakoniti sin, Bileam, lažni prorok. Znači, vrijeđa ga na sve moguće načine. Ali, kaže jasno da je uoči Paske, su objesili Ješu, i kao 40 dana su tražili dokaz da nije kriv, to je laž. Normalno, jer se bavio vraćanjem, znači bavio se vraćanjem, drugim riječima, radio je čuda. I objesili su ga u oči Paske. Koliko god je ovo neprijateljski izvor, židovi ne spore Isusovu povijesnost, što više, u bitnim elementima rabinski spis iz prvih stoljeća se poklapaju s novim zavjetom, samo oni to sve okreću na negativno.
i danas zabranjuju Isusa i tako dalje, znači nisu nešto ljubitelji Isusa, ali ga ne spore. Dakle, iako je bio jedan od mnoštva vjerskih učitelja, male rimske provincije, iako je većina spisa antičkog svijeta izgubljena, ne samo da nalazimo spominjanje Isusa kod najvažnijih poganskih i židovskih pisaca tog vremena, već se u njihovi opisi Isusa u svim bitnim karakteristikama podudaraju s osnovnim izvještajem iz Novog Zavjeta, koji smo, kao što vidjeli, prošle sve historijaske provjere. Zapravo, gotovo da možemo rekonstruirati poruku Evanđelja Isusov život koristeći samo nekršćanske izvore. Isusa su zvali Kristom, Josip Flavije Tacije Cvetonije, činio je čarolije, znači čuda, odveo Izrael u nove nauke, te su ga na dan Paskara zapali zbog njih, Babilonski Talmud, u Judeji Tacit, tvrdio da je Bog da će se vratiti, kao što su vjerovali njegovi sljedbenici štujući kakav Boga, Josip Flavije Plinije mlađi. Osim 27 knjiga Novog Zavjeta, postoji brojni kršćanski spisi koji su nastali razdoblju od 60. do 250. Židovski spisi, poganski spisi, Isus se spominje u preko 150 spisa, više od 150 autora u razdoblju od 20 do 200 godina od njegove smrti. Postoje brojne agrafe koje sam spomenuo, Isusove izjave koje citiraju rani kršćanski spisi, pisci, a ne nalaze se u Novom Zavjetu. A kako stoji slaganje s arheologijom? William Mitchell Ramsey bio ateista i najpoznatiji arheolog s kraja 19. početka 20. stoljeća. Jedan velikana arheologije svih vremena. Vršio je skapanje u Izraelu i pokušao sporiti Lukino evanđelje, koje je smatrao najtanjim u Novom Zavjetu, i dijela apostolska. I otišao u Izrael. Nakon punih 15 godina istraživanja izdaje knjigu Pavle, putnik i rimski građanin, gdje je postao kršćanin, radikalno izmijenio svoje stavove i potvrdio veliku preciznost Lukinog evanđelja i dijela apostolskih. Sljedećih 20 godina izdavao je knjigu za knjigom i u njima iznosio arheološke dokaze u prilog vjerodostojnosti Novog Zavjeta. U knjizi Sveti Pavle na 238. stranici piše: ta pripovijest ne sadrži ni jednu grešku, iako ima raznih promjena u prilikama mjesta i gradova. U uvodu knjige Novija otkrića i njihov odnos prema istinitosti Novog Zavjeta piše: pri istraživanju pojedinih mjesta u Bibliji, koja su u prošlosti često bila predmet kritike, želim ovdje ponoviti riječ po riječ najveći arheolog svih vremena, Sir William Ramsey, misao po misao, i pokazati da je Novi Zavjet jedinstven po svojoj složenosti, jasnoći, stvaralačkoj sili i istinitosti. Čovjek koji je prekopao cijelu Palestinu. Istraživanje arheologa i povjesničara potvrđuje da Luka u evanđeljima i djelima apostolskim bez greške opisuje 32 zemlje Svete Luka, njegove mošti je imala srednjovjekovna Srbija, danas u Veneciji. 32 zemlje, 54 grada, 9 otoka ili ostrva. Ako čitamo Lukino evanđelje, nalazimo na sljedeće. U 15. godini vladavanja cara Tiberija, kad bijaše Pontije Pilat sudija u Judeji, i Irod četverovlasnika, Filip brat njegov četverovlasnik, i tako dalje. Zašto bi Luka, koji je bio liječnik, precizan, pedantan, opisao takve detalje ako je izmišljao? Ako je Luka do najmanjih detalja bio precizan u povijesnom izvještavanju, na temelje koje logike možemo pretpostaviti da je bio lakoviran ili neprecizan u izvještavanju o neusporedivim važnim pitanjima, važnim ne samo za njega, već i za ostale? Znači, sve je provjerio do detalja, ali promaklo mu je da Isus nije postojao i da su evanđelja lažna. I veliki njemački istraživač Adolf Deismann je sebi postavio sličan cilj kao Ramsey i isti mu je rezultat bio. I on piše u svom revolucionarnom dijelu Svjetlo sa istoka o tome kako arheologa i sve to potvrđuje Novi Zavjet. I pogledajmo neke ove muzeje biblijskih zemalja preko puta muzeja Izraela, neke od najvećih dokaza arheoloških. Recimo, Poncije Pilat se nikad nije nigdje spominjao 2000 godina, više manje, samo na jednom mjestu, nismo znali da li je postao, da li nije. I 61. italijanski arheolozi kopaju u Cezareji amfiteatar i nalaze jednu ploču, kamenu visine 82, širine 68 i debljine 20 cm, dio je većeg monumenta, i tamo piše Poncije Pilat, upravitelj ili prefekt Judeje. Kajafa, koji je bio kriv, koji je sudjelovao u Isusovom hapšenju i tako dalje, nismo znali da li postoje ili nije, 90. 3 km od Hramskog brda otkrivena jedna odaja i gdje je pisao Josef bar Kajafa. Ovdje sam ja bio, prešao sam zaštitnu ogradu koju se ne smije preći, evo vidite ovdje, na slici tamo, u čošku, i sliko sam i dole se spustio. Ovo dole je izvorni Jeruzalem. Nađena je banja upravo onako kako je pisano u Jovanovom evanđelju. Jovanovo evanđelje je pisano 30 godina nakon što je ta banja uništena. Znači, on se mora nje dobro sjećati, kao što ja sjećam iz Stravandiju, koju idem svaku godinu. U poslanici Rimljanima Pavle spominje jednog gradskog rizničara Erastom, znači nebitan neki lik, spomenuo ga ovako. Prilikom iskopavanja Korinta nađena je ploča Erastus. Znači, što god smo zakopali, potvrdilo je Novi Zavjet. I kao što smo vidjeli,
bibliografska provjera, znači broj kopljena smo pričali, unutarnji dokaz, nema kontradikcija, vanjska provjera, znači drugi spis i arheologija, sve potvrđuje autentičnost povijesnih opisa u Novom Zavjetu. I šta možemo za kraj znati sigurno o Isusu? Vrijeme rođenja, znači po prilici negdje, 2 godine prije nove ere, neću objašnjavati zašto. Zato što krivo se nešto, Dionizije Mali koji je bio naši krivo izračun. Mislim, bio je skit, to je tu s naših krajeva. Mjesto djetinstva, Nazaret, i mjesto krštenja, Jordan. Imao je apostole, najvjerojatnije 12, i povezivao se s odbačenicima, što je neobično za rabine tog doba. Liječio je, vršio egzorcizme, i kažu čak da malo ko sumnja da Isus imao neobičajne sposobnosti kao iscijelitelj, neki kažu da je to placebo, ali uglavnom priznaju, i kažu, možemo biti sigurni da je Isusova slava išla radi iscijeljenja i egzorcizama. Propovijedao kraljevstvo Božjem i pozivao ljude da se pokaju, vjerovao je da je Mesija, da će inaugurirati kraljevstvo Božje i da se pokajanim grešnicima može dozvoliti da uđu u kraljevstvo. Znači, bio je jako šutljiv u vezi tih uvjerenja, međutim, ipak je to tvrdio, jer on je samo rekao jedne ženi da je Mesija, Samarijanki. Druženje s grešnicima bilo je dio njegovog učenja i tvrdio je da je sposoban oprašati grijehe. To je vrlo čudno i niko to nije osim njega tvrdio tada. Napravio metež u Jeruzalemskom hramu, imao posljednju večer u svojim učenicima, uhičen i ispitivan od židovskih vlasti i pogubljen od rimskog guvernera Pilata. Grobnica mu je bila prazna, to je drugo predavanje, i njegovi učenici su tvrdili da su ga vidjeli. U kojem smislu nije sigurno, nakon smrti. Znači, oni kažu da su oni imali ta iskustva uskrsnuća. Šta je to bilo? To je drugo pitanje, to je drugo predavanje, tim se ne možemo baviti. Za kraj, šta kaže Albert Einstein, koji nije bio ni vjernik, ni židov? Kaže, niko ne može čitati evanđelje, a da on osjeća Isusovu prisutnost. Puls njegove ličnosti kuca u svetoj riječi. Sveti lik Nazarečanina učinio je na mene neoboriv utisak. Ja sam, recimo, postao kršćanin, čitajući i istražujući o Isusu, između ostalog. Pročitao sam Renanovu knjigu Život Isusov, Renan je bio skeptik, nije vjerovao ni u Boga. Toliko je lijepo opisao Isusa da sam ja, dok sam čitao Renana, se zaljubio u lik i karakter Isusa. Pročitao sam sve moguće knjige, desetine knjiga o Isusu. U jednoj je Isus bio rimski plaćenik, u drugoj je bio terorist koji se bori protiv Rima. U jednoj je bio homoseksualac, u drugoj je bio ženin s Marijom Magdalenom. U jednoj nije postao, u drugoj je bio halucinogena gljiva. I tako redom. I ja sam to sve stavio na vlagu i pokazalo se da je ovako kako je ovdje opisano evanđelje točno. Znači, svaka od tih knjiga, pogotovo kad nemate znanje, vas oduševi. Međutim, kad imate znanje, onda vidite koliko ne znaju. Povijesni Isus ili istorijski Isus, pošto ovo predavanje se bavi Isusom kao istorijskom osobom, bježi našim metodologijama, kategorijama, naukama, historiografijama, svrstavanjima, podvrgava ih ispitivanju, prosuđuje valjanost naše znanosti i skida maske sa ograničenja nas i naše znanosti. I po tome je Isus eschatološki, nadvremenski, nadprostorni. Iako već na prvi pogled neodoljivo privlačan, povijesni Isus uvijek ostaje čudan, uznemirujuć, čak i uvredljiv. Čista suprotnost ograničenim shvaćanjima znanstvenika. On obesmišljava sve pokušaje koje kršćane i kršćanstvo žele pretvoriti u ideologiju i provocira nas da stalno preispitujemo svoj karakter i svoje moralne prosudbe. Povijesni Isus za naš racionalni um zauvijek ostaje neuhvatljiv. Hvala.